Ja sam govorio, na primjer, kad se neke pojave dešavaju, ja ih uviđam. A nekako sve u životu vizualizujem. Da, to je, znate, istina je, sad kad se gore popeli na vrh planine, da više duva nego ovdje. Tako je negdje i u ovom poslu. Ko na brdu, ako malo stoji, vidi više na onaj podvrh. Jest, a ima i tog. Ali šta je istina? Da sam ja već neka brda već osvojio. Tako da čovjek mora da balansira. I čovjek mora da igra slalom, vozi slalom i veleslalom. Ali nekad bogme i kad vidi da je nešto ispravno, da ide spust. I nije to kalkulisanje, to je mudrost. Ako biste me pitali kako sam ja uspio, prvo, stvarno mogu reći da ja vjerujem u ovo. Ja baš vjerujem. Ja živim za ovo. Svi smo mi isti. Prste, ruke, noge, sve. Ja nemam ništa više od bilo koga od vas. Osim možda različitog načina razmišljanja. Što sam možda prije nekih povjerovao da je moguće. Možda je samo to mala razlika. I što do te mjere vjerujem u to, da sam spreman da cijelog sebe dam u to. I Bog me i da ne spavam. Jedini savjet koji imam je da Bog sve vidi. I da univerzum sve nagradi. I znam, i Bog mi je to dao. Ja sam potpuno atipično pobjedio. I kad sam pitao kako, vjerujte da je i za mene iznenađenje, iako sam vjerovao od prvog dana. Ali amplituda se vjerovanja mijenja. Ali ima neko iznad nas. Ja ga zovem Bog. Neko ga zove univerzum. Neko vidi. Sve što mi danas kažemo negdje gore ostaje zapisano, majke mi, ja u to vjerujem. Svaku riječ koju kažem. Ja danas znam, evo da budem, Bog je to vidio, čovječe. Svima sam slao ljubav svaki dan. I vjeru da ovdje se može živjeti. Živio sam tako. I samo tog 15. novembra Bog, narod je poslao pobjedu da kažeš, sad radi tako. I ni za što na svijetu to ne bi protračio. Tako i vi u vašem polju. Vjerujte. Pozdravljajte ljude, širite ljubav. Pozdravite čistačicu u Subištu. Pomozite joj. Ja stvarno tako živim, majke mi. To nije floskula. To znaju ljudi oko mene. Samo imam potrebu da dajem u životu, da se valja nekako vraća. Moramo voditi računa i onim stvarima koje niko ne vidi. Evo, sreo sam 5-6 sobarica ovdje u smještaju. Svakoj sam pružio ruku, pozdravio, ne znam, možda mi ni ne zna, a možda mi zna, nije ni važno. I pitao sam jeste umorni, kako svaka čast radite, samo naprijed. I tako čovjek valjda kad čini, radi i volim ljude, život. I želim tako da uradim jer mislim da će takvim primjerom se možda inficirati što više ljudi. A onda ima ono, kad ti neko uradi dobro, nemoj ti njemu odmah vratiti. Ti uradi neko drugom dobro. A taj neko drugi će nekom trećem, petom i čitav krug se vrati. Ja mislim da se meni taj krug vratio u nizu od 53.000 ljudi koji me podržalo i koji danas postaje još veći. Jer opet živim i vjerujem. Ne možete biti foler i uspjeti. Možda u opoziciji bilo gdje ili vlast ima puno folera. Da li je ta matematička, filozofska, bilo koja misao, formula, da li se ona može primijeniti na vaš život, ja nisam siguran. Ali daću vam neke stvari u koje ja duboko vjerujem i koje možda vi u različitim sferama i interesovanjima možete da primijenite na ono u što vi duboko vjerujete. Ja nemam napisan govor, naravno. Ako bi se me pitali, ne znam šta mi je 5. rečenica. Možda ću znati tek kad 4. kažem. Otprilike to je moja filozofija života.